U crkvi Gospe od Karmena deveteročlana obitelj Čatić donosi jedinstvenu glazbenu priču od izrade violina do koncerata klasične glazbe. Donedavno zapuštenom crkvom Gospe od Karmena odjekuje glazba. Sedmero djece obitelji Čatić čine pravi mali orkestar. Ova glazbena obitelj, ta strast, odjekuje čim zakoračite ovdje, a kad zasviraju, to je zaista predivno iskustvo. No to je samo dio iskustva kuće violine, koja se smjestila u sakristiji ovog zdanja iz 17. stoljeća. Ja sam završila glazbenu akademiju i onda kako su se djeca rađala, jedno za drugim su nekako i odlučivali ići u glazbenu školu i dosta i utjecali na taj način jedni na druge, a onda je suprug Željko shvatio da mora naći neki svoj prostor među nama glazbenicima. I našao ga je, nadogradivši svoj osnovni zanat. Postao je luthier. Do sada je izradio 8 violina. Za ovaj kalup se nadograđuju svi ti elementi koji su potrebni za izradu violine. Ima 70-ak dijelova koje treba ugraditi na ovaj kalup, izgraditi i ove ploče i onda na kraju imamo gotovu violinu. Tu je i izložbeni prostor gdje su predstavljeni materijali, alati i tehnike izrade. No najveću pozornost privlači Željkova radiona, a posjetitelji se mogu i okušati u stvaranju instrumenta. I kod kuće kad sam prije radio, dosta ljudi bilo, to jest djece oko mene, njih 7, uvijek su kružili oko mene, pa ja sam jednostavno nekako se i možda i ne reagiram, mogu se koncentrirati. Prve je violine izradio za svoje kćeri. Ja znači sviram na tatinoj violini Pasko, svirala sam na violini Paula koji je baš izradio za mene, ali evo ovo je novija violina i mislim da ima veći potencijal u zvuku i da ću se bolje na njoj pokazivati ljudima. Tjedni koncerti zaokružuju ovu obiteljsku glazbenu priču koju su nazvali Od šume do zvuka, jer od komada drveta do predivnih klasičnih skladbi vodi ih zajedništvo. Na gradskom stadionu